Pčelce, jeste spremne? Kako zdujite? Odlično, znači prijateljica je tvoja s tobom, hvala vam. Koja je tvoja sestra? Organizira Hrvatsko kulturno društvo Napredak, podružnica Travnik. Zajedno sa suorganizatorom, Katoličkim školskim centrom Petar Barbarić Travnik i Hrvatskim kazalištem Travnik. Unatrag 20 i kusur godina Travnikom su prodefilovala mnoga poznata, nepoznata, lijepa, strašna, ružna lica i pojave. Bile sa naše i drugih planeta i svjetova. Ove godine pripremili smo za naše učesnike slatke darove da pohvalimo i nagradimo za njihov trud u pravljenju ovih divnih maski i kostima. A to su učenici osnovne škole Katoličkog školskog centra Petar Barbarić Travnik. I po prvi put od ove godine s nama nastupa privatna predškolska ustanova Otac Ante Gabrić, Hrvatsko amatersko kazalište Travnik, Duvački orkestar Travnik, limena glazba. Pozdravljamo i načelnika općine Travnik, gospodina Kenana Dautovića. Jeste, to su ujedno i najmlađi. Ja bih vas zamolio da velikim pljeskom pozdravimo učenike i polaznike njihove odgajateljice našega vrtića Otac Ante Gabrić. Oni će nam se predstaviti sa svojom grupom pčelica. Yeah.
kad violin će maskem van, zaigraj kao da moliš u njih, a ti si jedan van, samo veliku tajnu drugi, jer takav je maskem van. Nemoj da skrivaš lice malo, pusti ga je nas ja, nikome nije do nas dalo, sami smo samo ti i ja. Život je maskeman, svako se krije. Svaka maškarca, baš u doba maškara, svaka nađe svoga para. Na balu kad se svira Strauss, mačku bira Mickey Mouse. Baš upravo s tog ludog pira, miši vuku u kolu cira. A u skutu sretne lije, debela se koka smije. Vuka za rep, vuče ovca, u društvu Luke lovca. I dok cvile violine, podižu se krinoline. A umjesto svoje kose, glave tuđe glasi nosi. Vesele nas pokloni noćići bomboni, a najviše krafne mirisne i slatke. Da ja predam ove ključeve. Prvi je da smo prošle godine dali ključeve i da je ova vlast narodna odlično vladala. Odlično. To je prvi uvjet. Drugi uvjet je nebitan. A treći uvjet je da vi najglasnije kažete hoću li ja dati ove ključeve ili neću danas. A moramo požuriti, evo ove kiše, gdje nam je ovaj majstor? Evo je, živi bili. Zahvaljujemo načelniku što nam ulio povjerenje. Svake godine ovako imamo pravo da vladamo gradom. Ničega se ne bojimo, lijepo nam je, uživamo. I jedan veliki vrištak i aplauz za sve prisutne.